Tokom pauze za reklame, Dalila Dragojević je u dvorištu porazgovarala sa Janjušem i rekla mu da nije u pravu kad je izlagao o osjećanjima Dejana Dragojevića, a i tome da nije trebalo da ona traži razgovor sa Dejanom. Nisi u pravu, jer si ti tražio razgovor sa svojom ženom posle toga, rekla je Dalila. Ali ja je nisam pljuvao, šta je on tebi radio, pitao je Janjuš. Ja vidim, ovo je njegova osveta meni, ali neće preko mojih leđa. Kako bi se ti ponašao da ti je Ena tu, a da si to uradio? Da ti je tu osoba koju si ti povredio i osoba koja je tebe povrijedila. Niko ne zna kako se osjećam. On bi se sutra pomirio, samo da nismo ovdje. Prebacuje je da ga mrzim, da ga nisam volela. Šta sam bila sa njim pet godina? Kupova avione, kamione, zaštita. Par puta me zaštitio u realiti u rečima, gluposti. Od čega me je štitio, dodala je Dragojevićka. Komentarišite šta vi mislite o ovome i bacite subscribe za još novosti. Pozdrav!